hrvatske žrtve dovedene iz Bleiburga ovdje u šumu Lepa Bukva i tamo su ih danima ubijali. Na samom početku su dvije kuće, tu su oni, ti zločinci, spavali, pili i klali Hrvate. I danas je u 9 sati bila misa. Nakon mise, nakon što smo bili na misi, tamo su se također položili vijenci, zapalili lampaši, pomolili smo se, ali želim reći nešto, a to je upravo ono što UDBA radi danas u Hrvatskoj, da želi uništiti Bleiburg, da ne žele više da ljudi idu u Bleiburg. Upravo ti isti ljudi rade i nam prema maci. Upravo ti isti ljudi. Znači, pokušavaju na sve načine uništiti komemoraciju. Znamo, Božo Vukošić, Vice Vukojević, Šeks i ta ekipa, gore Kovač, Bleiburg, tu Josip Jurčević, znamo jako dobro ko je Josip Jurčević, glumi domoljuba, povjesničara, a kaže Pavelić je prodao Dalmaciju. I laže. Nije Pavelić Jurčeviću prodao Dalmaciju. I tu je taj isti Jurčević bio na misi za blajburške žrtve, jer ta misa je bila za blajburške žrtve samo za promidžbu Plenkovića i njegovog HDZ-a. Ovdje je bila pozornica, svečana loža, ovdje je bila misa, a preko ove živice dole su bili ljudi da nisu mogli uopće ništa vidjeti. Znači, oni sve rade da unište svaku komemoraciju. Tako su pokušali i udrugu Macelj, ali nisu uspjeli. I meni je drago da nisu uspjeli. Tako neće uspjeti niti Bleiburg. I druge godine ponovno misa u 10 sati 12. svibnja i neće uništiti niti Bleiburg. I pozivam ovom prilikom druge godine da dođete u što većem broju na Macelj i da dođete u što većem broju na Bleiburg, a ovom prilikom i pozivam i na komemoraciju 22. svibnja u Koprivnicu u logor Danica, gdje su nakon Bleiburga doveli 10.000 Hrvata i sve i zaklali i pobili. I ima jedna kuća gdje su još u podrumu preko 100 Hrvata koji su bili živi sa zidani. 22.6. autobus iz Zagreba kreće s Mažuranićevog trga u 8 sati, a komemoracija u Koprivnici započinje u 11 sati. Dođite, jer moramo obilježavati i moramo da se istina zna, da se istina ne zaboravi, jer ova UDBA na vlasti sa HDZ-om, SDP-om, Možemom i ostalima, oni sve rade da to se zaboravi i da što manji broj dolazi na komemoracije. Zato još jedan put, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Neka je vječna hvala i slava svima koji su dali živote za Hrvatsku. I 40. godina i 90. godina i za vrijeme Titove Jugoslavije u emigraciji, znači uvijek su padale hrvatske žrtve za hrvatsku domovinu. Ali komunisti, Jugoslaveni, bolševiki, Veliko Srbi i dalje vladaju Hrvatskom. I zato ja kažem, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode, Hrvatsku ćemo vratiti narodu zajedno s Isusom Kristom. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni ni Boki Hrvati, ni Hrvatska Hrvatom, a ja vas pozdravljam s našim pozdravom kojega oni također ne vole, a to je za domovinu spremni.